Iako je svakom roditelju sigurnost djeteta na prvome mjestu, u praksi se, posebice u vožnji automobilom, često zaboravlja na osnovna pravila sigurnosti. Svako dijete do 135 cm visine trebalo bi biti smješteno u odgovarajuću autosjedalicu, bez obzira na to koliko vožnja traje. Unatoč činjenici da autosjedalice u slučaju sudara smanjuju rizik stradavanja za 70%, u Hrvatskoj ih roditelji koriste u vrlo malom postotku. Naše istraživanje iz prošle godine je pokazalo da samo 10 do 20% ovisno o gradovima, selima i područjima se vozi uopće u autosjedalicama, a od tih 20% koliko ih se vozi u autosjedalicama, samo 10% je vezano pravilno. Zna se da djeca najčešće stradavaju u prometu i podaci od Ministarstva unutarnjih poslova su vrlo dosta poražavajući, odnosno kažu da je u prošlom desetljeću u Republici Hrvatskoj stradalo oko 15.000 djece, od čega ih je 2.200 teže ozlijeđeno, oko 1.500 teško ozlijeđeno i 174 djeteta je nažalost i poginulo. Udruga Roda i HAK Rijeka proveli su već tradicionalnu akciju namijenjenu roditeljima s malom djecom. Na Preluku su pregledavali jesu li autosjedalice pravilno postavljene, te davali korisne savjete roditeljima kojih nema u uputama proizvođača, a sve kako bi dijete u autu bilo što sigurnije. Stvarno dobri savjeti i mi nismo tako postavljali sjedalicu, pa ćemo nastojati sad držati se tih uputa. Sve je prošlo dobro, rekli su nam da dobro evo vežemo dijete i sve, nego dijete nam je naraslo pa smo iz jajeta trebali nabaviti novu autosjedalicu. Točno evo, prije tjedan dana smo kupili i došli smo prije da li je to ok, da li to sve štima jer sigurnost je najvažnija za njega. Udruga Roda ovakve akcije u Zagrebu provodi jednom mjesečno, dok je u ostalim gradovima udruga nastoji organizirati barem dva put godišnje. Postavljanje sjedalice može biti komplicirano ako se ne prate upute proizvođača. Dakle, moramo uvijek pratiti upute proizvođača. Postoje trikovi, znači kod zatezanja autosjedalica koje roditelji možda ne znaju jer ne piše to u uputama, pa onda se ne montira uvijek do kraja zategnuto sjedalica. Manje djeca bi se svakako trebala voziti u isključivo stražnjem dijelu automobila u pravilno postavljenoj sjedalici, dok na mjestu suvozača mogu sjediti samo djeca više od 150 cm. U protivnom, kazna za nepoštivanje ovih odredbi je 500 kuna.